Znaš, ja na šta se sveo ovaj tjedan u Hrvatskoj? Na šta? Na to da trebamo u ministarstvu sreće, na to da trebamo ukinuti Ustavni sud i na to da treba Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u loš prime time. Da, neće biti zovice. Dobro, dobro je sad, dobro je. Smirite se. Buajte Janu koji je odbio karakterno ući u ulogu Vojislava Šešelja, nabacit 100 kg, pa onda da mu malo nos unakazimo sa zahrđalom motornom pilom i u konačnici da mu na mjesto srca transplantiramo govno. Jan je to odbio i ništa od zovice. Dobro je, dobro je. Ako se ne smirite, neće biti ni pravih vijesti. To je bolje. Ne želim ni cvrčke da čujem u buduće. Nećemo biti tako atraktivni, znači, kao zadnji put, ali bit ćemo osobni. Biće to ovako jedna osobna epizoda. Malo ćemo se bolje upoznati. Kao što ste u Borinoj epizodi malo bolje upoznali Tenu Mišetić, predstojnicu ureda premijera. Borino je toliko puta spomenuo u prvih 15 minuta emisije da sam mislio da garant ide u zatvor ovaj tjedan. Tena, ne Borna. I već sam si razmišljao da kao Plenković snimim obradu one tamburaške od zlatnih dukata. Kad se Tena uhapsila i uhapsiše moju Tenu. Ali ništa od toga. Dođe mi da cvilim kao premijer oko toga što mu baš pred izbore idu hapsi članove stranke. Ja očekujem da tijela, dakle i policija i DORH, procesiraju i one koji su vezani za SDP. Da tu nema nikakvih dilema. A takvih, kao što znate, evo recentno mogli ste imati primjer kako su se javne nabave provodile za Europsku predstavnicu kulture u Rijeci, pa očekujem iste aršine i za one koji su vezani za SDP u Rijeci. Ne vidim ih do sada, ne vidim nikakve spektakularne akcije. Spektakularne akcije? Kako da mediji naprave spektakl od uhićenja nikome poznatih šestero hipstera iz Europske predstavnice kulture zbog tribine od 1,5 milijuna kuna, kad s druge strane imamo uhićenja državne tajnice i pomoćnica ministara, načelnice grada, kao i šefove Hrvatskih šuma i energetske agencije, a čije veze, utjecaj i potencijalni status i svjedoka u procesu sežu do ministrice poljoprivrede Marije Vučković, ministar energetike pompoznog pizdeka i predstavnice premijerovog ureda Tene Mišetić. A sve skupa je teško 100 milijuna kuna, što državnih, što europskih, što je izmuljano na poticaj za vjetroelektrane, što je izmuljano na poticaj za krške paše. Žao mi je, Andrej, što je teško tu staviti iste aršine, bar kad je od spektaklu riječ. Kad je taj SDP nesposoban i neambiciozan za pravu, državotvornu, dugogodišnju, stotinomilijunsku korupciju, kakvu HDZ radi, jednostavno ste sposobni pa i po tome. Naravno, kad je DORH reagirao na ovaj pritisak, onda si promijenio ploču. Pustite nas da radimo. Poruka je to jednog jedinog članka zakona kojeg je DORH objavio na svojoj web stranici nakon nekoliko dana pustih komentara političara na njihov rad. Zabranjen je svaki oblik utjecaja, posebno svaki oblik prisile prema državnim odvjetnicima i zamjenicima državnih odvjetnika, zlouporaba javnih ovlasti i osobnog utjecaja te korištenje medija i javnih istupanja u predmetima kaznenih djela koja se progone po službenoj dužnosti i u predmetima u kojima državni odvjetnik, odnosno zamjenik državnog odvjetnika izvršava svoje ovlasti i dužnosti u imovine Republike Hrvatske. Je li se u tome prepoznao, na sjednici vlade premijer nije rekao, ipak poručio je da policija i DORH rade bez pritisaka, a da on samo želi doznati kako je kompromitirana istraga protiv Rimac. Of, pa naravno, to je njemu sad na pameti i ne spava po noći zbog toga što istrage bivaju probijene prerano, a ne zbog izbora i rejtinga ugroženih s tim. Da. Kako je moguće da istraga probijena prije nego je dovršena? A trebala je biti dovršena šta ja znam, tamo negdje 6.-7. u ponedjeljak. Ali nešto se dovraga izjelovilo i dajte ljudi zbog budućih istraga da nam ne kreću akcije prije izbora, nego nakon. Jer onda takve stvari utječu na percepciju ljudi. A ne bi utjecalo da to nije preuranjeno krenulo. Tako da su nam glasači postali
presubjektivni i pod utjecajem tih spektakularnih uhićenja razmišljao o našoj korumpiranosti, pa cijela stranka onda loše izgleda. A mi zapravo nismo takvi. Iako znaš šta, Andrej, reću ti u povjerenju, s obzirom da si na čelu sustava koji je premržen vezama i vezicama, nepotističkim i stranačkim, ne bi se čudio da je cijela stvar probijena baš od ljudi iz tvoje stranke, koji žele da izgubiš izbore i odeš čela države i stranke. Možda jesi dobio unutar stranačku bitku, ali bi te poraženi zombiji mogli povući za sobom. I ne su samo ti unutarnji neprijatelji problem, nego i oni vanjski. Hrvatska do isteka 2019. godine nije primijenila 4 od 13 preporuka antikorupcijskog tijela Vijeća Europe GRECO, a stoji danas u objavljenom godišnjom izvješću. 6 preporuka za bolju borbu protiv korupcije Hrvatska je potpuno ispunila, 3 djelomično kada se na sve podvuče crta, ispunili smo 31%. Odnosno, gotovo trećina preporuka nije ili je djelomično ispunjena. Hrvatska je među državama koje imaju najvišu stopu neimplementiranih preporuka. Mislim, kakve su to sad nategnute uzročno-posljedične veze da ne implementacija antikorupcijskih mjera uzrokuje korupciju? Pa onda još i kad smo zemlja koja najviše ne implementira antikorupcijske mjere, odjednom smo i najkorumpiranija zemlja u EU. Mislim, HDZ se bar osvjedočeno bori protiv korupcije i to u vlastitim redovima. Sud časti HDZ-a sastao se rano jutros u Šibeniku i zaključio kako im treba još vremena za odluku o stegovnom postupku. Rokovi su 90 dana od dana zaprimanja inicijalnog dokumenta, to znači odluke kojim ovlašteni mjerodavni organi pokreću sam stegovni postupak. No ne nekoliko od tih 90 dana, već samo nekoliko sati kasnije sjednica je nastavljena i odluka donešena. Časni sud županijske organizacije Hrvatske demokratske zajednice županije Šibensko-kninsko donio jednoglasnu odluku da se bezuvjetno isključi iz članstva gospodina Josipa Rimac i gospodin Marinko Tukmađija zbog poznatih razloga. Institucije časnog suda HDZ-a rade svoj posao. Iako lingviste, politologe i etičare, i dalje fascinira kako pojam čast i HDZ stoje jedan pored drugog u tom bolesnom oksimoronskom odnosu, no barem sve radi ekspresno, nema tu sad tričarija poput presumpcije nevinosti, osobito u izborno vrijeme nekako ispari misteriozno. Ili je sva presumpcija nevinosti potrošena na onog Škaričića na čelu doma za starije u Splitu, a u kojem je umrlo 18 ljudi, a za što nitko nije odgovarao. Naravno, kad te tako dobro ide, zašto ne riskirati još žrtava? Medicinska sestra doma na Zenti, koja je željela ostati anonimna, požalila nam se na, kako kaže, nemoguće uvjete rada. Na gerijatriji vam ima 150 nepokretnih i 220 pokretnih u stambenom dijelu. I u popodnevnoj smjeni samo jedna sestra odgovorna za cijelu kuću od 7 etaža. Jeste li dobili nekakve nagrade za svoj rad u ovim iznimno stresnim okolnostima COVID-19, s obzirom da znamo da je u staračkim domovima zapravo bila najozbiljnija i najopasnija situacija? Kako ne, oduzeli su nam slobodne dane, iz noći nam ne davaju slobodna dana, nego nam uzmu od našeg slobodnog dana, to je tipa subota i nedjela. Ništa nismo dobili, nego su nam sve oduzeli. Ravnatelj sva tri županijska doma za starije u Splitu i na Hvaru, unatoč tragediji doma u Vukovarskoj, nije htio stati pred kameru, ali nam je odgovorio priopćenjem. Neosporno je da su radnici radili u otežanim uvjetima obzirom na rad u skupinama, te svakako i određenim brojem samoizolacija radnika po naputku epidemiološke službe. No takav način rada bio je propisan odlukom resornog ministarstva, sukladno naloženim epidemiološkim mjerama, a sve da se smanji opasnost od moguće zaraze COVID-19 virusom. A znači, to su mjere protiv koronavirusa. Kako da zaštitimo 350 korisnika doma za starije? S jedne strane, mogli bi imati dovoljno osoblja koje ima dovoljno zaštitne opreme, ili još bolje, imamo samo jednu sestru na 350 ljudi u domu i tako uštedimo na zaštitnoj opremi. Škaričiću, pa ti si genije! Rekao je sam sebi, kada evo neće niko drugi da ga pohvali, već stalno onih 18 mrtvih spominju. Kao da je on i neodgovarajuća oprema i organizacija krivi, a ne prokleti virus! I ovo sve zvuči, što pričam, kao pritisak na DORH, ali još nismo razriješili na koga se ono što je DORH izvijestio na svojim stranicama uopće odnosi. Što ti misliš, Zorane? Njemu je jasno na koga se priopćenje DORH-a odnosi.
Na Batmana. Na Plenkovića se odnosi, ali mislim da ne treba razvijati glavu zbog toga. Premijer se nije prepoznao u priopćenju u kojem DORH tvrdi da se na njih radi pritisak i stranačke kolege drže mu leđa. Rezultati vlade Andreja Plenkovića u posljednje 4 godine ga pozicioniraju kao Batmana i kao Supermana sve u jednom. Tako da, tu ću stati. Au, Ćoriću, ti si baš odlučio da jedan base jump sruba Plenkovićevi guzova ranu u šefovu nutrinu. Samo pazi se, mislim da ćeš naleti tamo na natpis Njonjo zauzeto. Još si jedan skok odradio, vezano za to je li premijer zaprijetio DORH-u. Ja predsjednika vlade poznajem više od 4-5 godina sada i ne sjećam se da ikad ikome na bilo koji način, u bilo kojoj situaciji prijetio. 4-5 godina se znamo, skoro cijeli život, znači ovaki smo si, prsti nokat. Ima šanse da je taj ikom ikad prijetio, jer da je, pa sigurno da bi vam ja to sad odmah priznao i rekao, jeste, džubre, ide okolo i prijeti ljudima. Nego ajde se ti, Ćoriću, pomalo spremaj za političku ropotarnicu, a pustimo premijera da se sam iskobelja iz ove kaše što je zakuhao. Poslušajmo 2 minute vrhunskog argumentiranja. Mislim, rastorio je. Da je taj išao dalje za pravničkom karijerom, pa bio bi vrhunski javni bilježnik. Kakav je to stav gospodina Milanovića prema glavnoj državnoj odvjetnici i to novoj, ako kaže da je ona moj čovjek? Ja vas molim da vi analizirate da li je to pritisak na glavnu državnu odvjetnicu. Da li je pritisak na bivšeg glavnog državnog odvjetnika kada mu gospodin Bernardić kaže da je on moj butler? Da li je pritisak na glavnog državnog odvjetnika kada mu gospodin Bernardić u raspravi za novu glavnu državnu odvjetnicu u saborskoj raspravi kad se izglasava povjerenje nabraja jedan po jedan slučaj kojim bi se DORH trebao baviti? E, kada se odgovori na to pitanje, onda možemo govoriti o tome što su pritisci na DORH, kojih i kako radi. A kada se kaže isti tretman, onda to nije pritisak. Pogotovo nije pritisak od predsjednika vlade, koji za razliku i od Milanovića i od Bernardića, jako dobro razumije što je to podjela vlasti. Koja je nadležnost sudova, a koja je nadležnost državnog odvjetništva, koja je nadležnost hrvatske vlade. To se vidjelo i u debati u krajnjoj liniji mene s Milanovićem i 2016. ako se sjećate na televiziji, pa je tad bilo jasno ko ima refleks utjecaja na DORH, ko nema. Ono što je ovdje ključno da hrvatska javnost shvati, nema boljeg dokaza od potpune neovisnosti rada policije i rada državnog odvjetništva od ovog slučaja kojem svjedočimo od prošloga tjedna. Dakle, da ovdje postoji neka nevidljiva ruka kojom recimo upravljam ja, onda se vjerojatno taj slučaj ne bi dogodio. Onda bi čekali neki oportuni moment, recimo za godinu dana, da to ugleda svjetlo dana. Je li to točno? To je logično. Pa ako nema, onda vidimo ko tu radi pritisak, a ko pušta tijelima da rade ono što sukladno zakonu trebaju raditi. Tu je ta razlika u borbi protiv korupcije između naše vlade i ovoga što govore predstavnici SDP-a. Bez obzira hoće li ići na izbora, između ostalog jedan od njih ne poštuje niti dan državnosti. To su prave teme. Vrhunski whataboutizam. Kao prvo, možemo ti prvo odgovoriti i reći da to sve jesu pritisci na DORH. Ali neusporedivi s tvojim, jer ni predsjednik Republike Hrvatske, ni vođa oporbe nisu ti koji smjenju ili postavljaju državne odvjetnike. To si ti koji imaš većinu u Saboru, pa kad smo odgovorili na to pitanje. Jel možemo sada razgovarati o tebi i tvojem pritisku na DORH, koji je ozbiljniji od njihovog? Ovo dalje kako si ti pametniji, kako si bio super na debati iz 2016. koje se nitko ne sjeća, više osim tebe. I kažem, tijelima se omaklo da su uhićenja sad krenula, jer je istraga probijena. I to nije nikakav dokaz da vlast nema utjecaj na odvjetništvo. And by the way, netko tu ne slavi dan državnosti, to su prave teme. Kakve to je veze ima s ičim, a? To ti je Andrej ko baba iz bolesti. Ili ko Plenković kad ga se pita o Ćoriću, INI i nafti. Koliko će u ovoj izbornoj jedinici problemi vezani uz postupanje ministra Ćorića, rafineriju i INI-u biti opterećenje ili tema u predizbornoj kampanji, ovaj ugovor u kojem je on bio svjedok koji se pojavio u javnosti? Pa ja ne vidim tu ništa sporno. Dakle, to su objavili i objasnili i INA i JANAF,
pa i ministar Ćorić. Ono što je važno, važno je da se najavljuju investicije ovdje u INI, dakle ide studija od 9 milijuna, potom 200 milijuna investicija, to je ono što znam. Ja mislim da će Hrvatska demokratska zajednica dobiti povjerenje ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje imamo i župana, gdje imamo niz gradonačelnika, niz načelnika. Mislim da ćemo imati odličnu listu i da ljudi ovdje znaju da je ovo vlada koja, evo, baš je župan kazao, sve skupa podržala projekte u vrijednosti 3 milijarde kuna u našem mandatu, a tako ćemo i nastaviti. Sve su objasnili, objavili i INA, i JANAF, i Ćorić. Osim toga, za koliko se to hrvatska sirova nafta prodaje MOL-u, je li ta računica bolja i isplativija INI i Hrvatskoj nego da svoju naftu uvoze do Rijeke ili, ne daj Bože, ugašene rafinerije u Sisku? Zašto je cijela stvar tajni memorandum ako je sve tako divno i krasno? Sve je dobro. Imamo riječ ministra pompoznog pizdeka koji je briljirao s LNG-em, sisačkom rafinerijom, a i svojim potpisom i dozvolom produžio korupcijsku aferu vjetroelektrana. Čemu zabrinutost? Slušajte premijera kako nepovezano nabacuje brojke. Glasite za HDZ, stranku hrvatskih Mađarona. Katarina, danas smo saznali za još jednu provokaciju Viktora Orbana koji je otkrio spomenik Trianonskom sporazumu na sjevernoj granici Mađarske koji je potpisan nakon raspada Austro-Ugarske. Na spomeniku se nalazi i velika karta Velike Mađarske sa dijelovima Hrvatske, ali i natpis Rijeka Mađarsko more. Ima li reakcija? Ima reakcija iz HDZ-a na način da poručuju da su zgroženi takvim potezom, no nema reakcije na način da je Ministarstvo vanjskih poslova poslalo prosvjednu notu Mađarskoj, a to nisu učinili niti ranije. Ovo je četvrti put u godinu dana da mađarska vlada i premijer Viktor Orban vuku jedan ovakav potez da objavljuju zastavu, da objavljuju kartu Velike Mađarske koja obuhvaća i teritorije i Baranje i Međimurja i Kvarnera. Vidjeli smo Kvarnera i Rijeke na temelju ove spomen ploče gdje piše da je Rijeka Mađarsko more. E, bome se HDZ našao u Orbanom grožđu. I to već neko vrijeme traje. Dok cijela Europa zazire od njegove autokracije, napada je na medije i neovisnosti pravosuđa, HDZ je uvijek tu da ga zaštiti. HDZ je već godinama toliko duboko u Orbanovom šupku da sam pomislio da smo opet u personalnoj uniji s mađarskim vladarem. Samo ovaj put nije hrvatska kruna na mađarskom vladaru, nego mađarska guzica na hrvatskom vladaru. Ali konačno se i Gordan Grlić, Boce Radman, propeo i uputio neku prosvjednu notu. Mi smo izrazili, dakle, nezadovoljstvo, dakle, osudili bilo kakve radnje koje, kako smo i naveli u priopćenju, unose nemir ili probleme u naše dobrosusjedske odnose. Bogati, kakav oštar istup razbijenog Grlića Boce. Mislim da su se u Budimpešti zasrali od ove note i odlučnog nastupa našeg inoministra. Nema zajebacije da čujemo prestrašene Mađare. Doista, mađarsko veleposlanstvo tvrdi da smo mi razumjeli natpis do mora mađarskog, a trebalo ga je prevesti sa na more Mađari. Benigne riječi Lajoša Košuta kažu potiču izgradnju željezničke pruge te upisuju ljepote mora i primorja. Ti pjesnici su uvijek čuđenje u svijetu, pa eto, Lajoš Košut zove Mađare na more, a jedan drugi pjesnik, Marko Perković Thompson, pjevao o tome kako je Herceg Bosna srce ponosno njegove lijepe lisi zemlje. Iako je Herceg Bosna u susjednoj državi. Što ćeš kad je tuđe uvijek slađe? Nego, daj da mi čujemo kako smo Mađare uveli u red sa svojom oštrom diplomatskom notom. Mađarski ministar vanjskih poslova Petar Zijato optužio je Indeks za krivi prijevod natpisa o rijeci na spomeniku Mađarske Kalvarije koji je u subotu otkriven u jednom mađarskom mjestu, zatim i još neke hrvatske medije za narušavanje odnosa s Mađarskom. Sve je danas pojačao Zijatov državni tajnik Tamaš Mencer koji je rekao da Mađarska očekuje više poštovanja hrvatskih političara koji zadnjih dana neutemeljeno kritiziraju premijera Viktora Orbana i šire lažne vijesti. Mencer koji je zadužen za komunikaciju i međunarodni ugled Mađarske tvrdi da je njegova zemlja uvelike doprinosi hrvatskom gospodarstvu jer je 644 tisuće Mađara prošle godine posjetilo Hrvatsku i ostvarilo 3,2 milijuna noćenja, da je MOL uključen u najveće ulaganje u Hrvatskoj, da Mađarska elektroprivredna kompanija planira
namjera kupiti 6,75 milijardi kubnih metara plina s LNG terminala na Krku. Mencer je dodao i da takvo ponašanje posebno začuđuje u vrijeme razgovora o otvaranju granica, što je iznimno važno u oči turističke sezone u Hrvatskoj. Jeste čuli, hrvatski političari? Više poštovanja prema Mađarima koji su vas kupili i prodali to 3 puta, imate bit kuš. Nadam se da će vam Orban oprostiti što vas je tukao. Mene s druge strane zanima kako javnost u Mađarskoj gleda na ovakve stvari, pa sam razgovarao sa kolegom, novinarem i urednikom portala 444, Petarom Erdodijem. Peter, thanks for finding some time to be a guest in our little satirical show in Croatia. It's called Prime Time. I'd like to ask you, how does the public in Hungary see this whole Fiume, Tangare, Magyar thing that caused quite a stir here in Croatia? Or no one really noticed that? Hello, and thanks for having me. So to be honest, I'm not sure that most of the public would know about this thing happening in Croatia. So this was a video that the Prime Minister uploaded onto his Facebook page. He does that a lot. I mean, a lot. Like, it's 2 videos every day, him going to places, you know, cutting ribbons, talking to the camera. It's really good television. And therefore, it's not, I mean, that itself is not huge news. And this was a Trianon memorial. So yes. of the 100 years anniversary. And this plaque, this isn't even, in my understanding, the center of it. This is just one picture you see for like a split second in it. So I think this moment was lost on most Hungarians, I have to be honest. There was not a lot of noise about it. And the only reason I know about it is because I became aware of it when the Croatian press and the Croatian politicians began to get upset by it. Mm-hmm. At which time I looked at it and I was like, it seems like a mistranslation more than anything else. There are no dreams of greater Hungary in your prime minister's head. It's just, you know, like something that he throws around, you know, like we see a map of a greater Hungary and we like, you know, we get upset here in Croatia, like it's an idea, you know, that he wants to expand Hungary. So you think that's just, you know, like to provoke us, to collect some, you know, sympathy in among Hungarians? Why does he do it? So I don't know. I don't know what's in his head. From, you know, maybe I'm lucky. Maybe I'm unlucky. I would be that would be a really good, you know, thing for a journalist to know what's in his head. On the other hand, it might be terrible. As for the maps and stuff like that, I think there's I can see 2 possible sort of motivation for that. One, for a political calculus, there's a lot of people, not maybe in the mainstream politics, but there are still people who would, you know, want to change things. Not a lot of people, but, you know, maybe, I can't tell you the statistics, but, you know, maybe 10,000 people, maybe 20,000 people. There are votes there. And I think politicians tend to court, you know, people on the fringes too, because for them, votes are votes. So, okay. You know, they will say or they will display these symbols in order to maybe get the votes or get the sympathies of some of these people, even if they themselves would never want the revision of borders. Did you know that despite this incidents that sometimes happen that we see here in Croatia and people in Slovakia and Romania and Serbia, when we see those maps that show greater Hungary, despite of that, people in Croatia still adore Viktor Orban. You know, like, tell me more about that. Tell me more about that, because I'm sure people in Hungary, if I show them this video, will be really interested as to like why is that happening. I don't know. I mean, I'm not a person that likes dictatorships or someone who likes authoritarian leaders. But you know, like people in Croatia, they think that is what we are missing here. You know, like Orban.
certain strong. Maybe there's a, listen, there's maybe a deal to be made with the Adriatic coast and Orban. Like, you give us something, we give you something. If you are observing from far enough, things appear different. And yeah, that's true. When they get closer, you'll be like, oh, is this what I really wanted? I know that he's a charismatic figure for many, not just in Croatia but in the West. There's a lot of people who look at him and say, yeah, strong leader. But I think it's a lot easier. Let me say this: you get a more nuanced picture living in Hungary about what it's like to live under the Orban regime. I get you. And I think there might be. It's like when you go out, you know, and you drink a lot, and you pick a girl, you know, and you wake up in the morning, you know, and there's Viktor Orban next. And it's Viktor Orban, yeah. That's some night. I mean. Yeah, that's some night. You know, gonna tell your children about it one day. Well, thanks, exactly. Peter, for everything and for your time and for your expertise on your prime minister. And, well, you're very welcome. And I wish you, you know, like in certain future, maybe he won't be your prime minister. Maybe he will be our prime minister, like so many of us in Croatia are dreaming about. If you get even the smallest hint that's happening, let me know. That's the story I really want to cover. Okay. It's a deal. All right. Thanks a lot. Thanks, bye. Kao što i sami znate, a i Borna je to zorno pokazao u zadnjoj epizodi, ZDS više nije prekršaj u Hrvatskoj prema presudi Visokog prekršajnog suda. I slažem se, prekršaj je preslaba definicija za to. To je kazneno djelo i civilizacijska sramota za koju smo upravo dobili pravosudnu definiciju da u Hrvatskoj više nije čak ni prekršaj, nego umjetnička sloboda. Nastavlja se rasprava o kontroverznoj odluci Visokog prekršajnog suda da Marko Perković Thompson ne krši zakon pjevajući ustaški pozdrav u svojoj pjesmi. Najprije se oglasio Ustavni sud, inzistirajući na tome da je Za dom spremni nedopustiv ustaški pozdrav. Zatim je Udruga sudaca optužila, kako kažu profesore opće prakse, da prije davanja izjava nisu pročitali priopćenje Visokog prekršajnog suda, da ne poznaju odredbe zakona o sudovima, a pojedine kritike političara koji nisu pravnici nazvali su noćnim kafanskim razgovorima. Udruzi sudaca danas otvorenim pismom odgovaraju profesori Pravnog fakulteta Alan Uzelac, Zlata Đurđević i Đorđe Gardašević. Uvredljivim i difamatornim jezikom pokušavate utišati javnu kritiku sudskih odluka, čak i kad ona dolazi iz akademskih krugova, pišu profesori. U nepotpisanom tekstu, sastavljenom bez mogućnosti da se šire konzultira članstvo udruge, nepoznati autor u bitnome poručuje da profesori pravnih znanosti nisu pročitali relevantne akte. Uvjereni smo da takvo priopćenje udruge koja se treba skrbiti za visoke stručne standarde u radu sudbene vlasti predstavlja težak udarac ugledu sudbene vlasti i šteti sudačkoj neovisnosti i stručnim interesima sudaca, tako kažu profesori. Profesori šmofesori, potpora Visokom prekršajnom sudu došla je s najviše instance za pitanje fašističkih pozdrava od njemačkog kancelara, onog njemačkog kancelara. Kroaten, meine lieben slavische Sklaven, die Frau Nachrichtig, komm zu mir, dass ein faschistisches Gruß in Kroatien erlaubt war. Wann es zum Dienst so große Reichte in Nürnberg gegeben haben, hatte es sich vielleicht ein umgebracht. Das war's heute! Die Bedingungen, die faschistisch gewusst werden muss, ist jedoch, dass das ganze Leid gefüllt werden muss, was sich zum Werde bereist für zu Hause in Zagora, in den Quelle des Hauses Cicola. Der Bruder Ziegelan, was unsere Selbstreden verlegen. Es gibt einen Kroaten, mehr einen Kroaten. Wir sind die Brüder, sind vielleicht zum Czavogla gehen. Sollen wir lieben, Bez Thompson, Kalaschnikow und Sprojevka. Lass der Bombe fallen und der Jäger, der Blende und der Quelle schlecht verlassen. Kacke Wildesteffeln mit dem Land, alle
Alle für Kämpfe für das meine Brüder, für die Freiheit. Hören Sie serbischen Feinde zu einem Fass, der Chetniks zu werden sind. Häusern wir Gesöffnisse, wir sind kommen. Das jetzt jeden schon, Sie werden so kriegen von Cevoglave zurück. Hören Sie jetzt, Sie verschaltet sein eines, Sie werden noch und kein Tag. Das Gatten sie muss nicht da. Oh, Kroaten, liebe Bruder, aus Schauwoglava, Gatte. Bitte sie vergessen, sie können. E, sad kad smo se riješili predsjednika Nacionalsocijalističke partije, koji sa socijalizmom ima veze koliko je Hrvatska demokratska zajednica s demokracijom, poslušajmo i predsjednika HDZ-a što nam obećava za iduće 4 godine. Sigurna Hrvatska. To je naziv HDZ-ovog gospodarskog programa na 110 stranica u širem i 30-ak u sažetom izdanju koji Andrej Plenković sljedećih tjedana nudi biračima za novi mandat. Od tematskih cjelina i bezbroj obećanja koji se, kaže premijer, nastavljaju na ono što je već ostvareno u protekle 3,5 godine, izdvajaju se upravo ova ovdje, a to je 100 tisuća novih radnih mjesta, prosječna plaća od 1000 eura, neradna nedjelja, manje ministara i općina. Tu su još i pune rodiljne naknade, 3 milijarde kuna ulaganja u zdravstvo, 5 milijardi u modernizaciju obrazovnog sustava. Vidim da i kolegi Bobiću malo previše nabraja sve ludosti obećane u susret gospodarske krize epskih razmjera koja nas čeka. Ali svima je zapela za uho ponajviše ona ideja državne booking agencije za rezervaciju turističkog smještaja, što bi konkurirala Airbnb u bookingu i ostalim aplikacijama. I svi su to nekako isprdali, ali meni je to sjajna ideja. Ako tko zna s nekretninama, znaju mnogi bivši i sadašnji ministri iz Plenkovićeve vlade. I ono po čemu bi ta HDZ-ova HDZ BNB aplikacija bila puno bolja od stranih konkurenata je zapravo pozitivno iznenađenje kad dođeš na svoju destinaciju. Dođeš, na primjer, kod bivšeg ministra Krstičevića, u oglasu piše kuća s okućnicom, dođeš tamo kad ono viletina. Odeš kod bivšeg ministra Kujundžića u Dalmatinsku Zagoru, iznajmiš staru kuću, kad dođeš tamo ono vila s bazenom. Odeš kod ministra Kuščevića, iznajmiš štalu, kad ono prenamijenjeno u vrhunski apartman. Plus, još te gleda deda od Kuščevića, Ante Pavelić. Koji Airbnb-evi bookingzi to imaju? Dobiješ više nego što piše i u oglasniku, i u katastru, i u ministarskoj imovinskoj kartici. Pa jebeno, e. A što konkurencija nudi, a? Restart koalicija. A njima baš ne vjerujem. Cijeli logo im izgleda kao pakiranje za prašak za pranje rublja, a ja ne vjerujem tim reklamama. Kao ni njima koji kopiraju izvatke onog plana 21 iz 2011. koji navodno i onako nisu pisali, nego marketinška agencija. Mislim, dobro bi im došla sad marketinška agencija i krizno komuniciranje zbog onog što se dogodilo. Evo ga, dobar dan svima. Ovim putem vam želim izvijestiti da smo mi danas na hitnoj telefonskoj sjednici predsjedništva SDP-a isključili iz članstva stranke Tomislava Mikulina i ujedno ga udaljili sa radnog mjesta. Povod tome je fizički napad na saborskog zastupnika Domagoja Hajdukovića. Moramo jasno i glasno naglasiti da mi u SDP-u imamo nultu stopu tolerancije na nasilje. Činjenica je da je Tomo Mikulin fizički napao našeg predsjednika županijske organizacije, da je Domagoj Hajduković ujedno član predsjedništva i da je Domagoj Hajduković koordinator 4. izborne jedinice. To su 3 dovoljna ključna elementa za udaljavanja iz stranke, a ujedno i Tomo Mikulin je zaposlenik stranke, viši stručni suradnik u uredu predsjednika i on takvo ponašanje sebi ne može dopustiti. Evo, opet šokirani Nikša. Sam rekao da će ga koristiti kad god bude sranje. E sad, naš restart deterđent je jako loše odradio cijelu situaciju. Isprao je dugine boje sa svoje košulje. Jako su loše komunicirali. Nisu dovoljno stali u zaštitu svojeg člana, tu na SDP najprije mislim, koji od svoje ljevice još samo tu neku zaštitu manjina zadržao, a i to su ovdje zglajzali svjetski. E sad priča se da će imenjaka maknut s liste. Meni je to nevjerojatno i još ne vjerujem, ali sačekat ću da objave liste. Ako to bude tako kako se priča, vidimo se za 2 tjedna kad ću obrisat pod s vama. Ajmo dalje na ove istinske političke gigante.
Predstavio je slogan kojeg je posudio iz vlastite pjesme. Sude mi. Ljudi u vražju mater, šta se derete? Kakav masturbatorski slogan. Dobro je, jasno nam je, voliš svoje i uživaš u svom. Ne moraš nam to svima nabijat na nos. A nije Škoro gigant? Hoću pravo giganta. Idemo uživo do Rogoznice gdje nas čeka Željko Kerum. Dobar vam dan. Dobar dan, pozdravljam sve gledatelje. To, žele! Žele se vraća, vidi kolika križina krvi ti, Isusove. To odmah znaš da je čovjek naš, pošten, bogobojazan, ne krade, ne laže, a i riskira ako sa vodenog skutera padne u more s tim oko vrata da više nikad ne izroni. Reci nam, žele, šta misliš napraviti, što te muči? A vidite, ja u Splitu, u Splitskoj županiji sam prva stranka, odnosno druga, imam dobru poziciju, a ja ljudima nudim iskrenost i dostupnost. Dostupnost? Jel žele dostupan za vraćanje 1.700.000.000 kuna što je ostao dužan? Ali ovo što se nudi u tim trećim opcijama, to sve ljudi koji u životu nemaju neke karijere da su nešto napravili, tako da... Ništa napravili nisu! Za razliku od tebe, žele, koji si napravio 1.700.000.000 kuna duga. Pa imam posla koliko hoću, imam karijeru iza sebe, ima ljudi koji me obožavaju i vole, ali opet tjera me da ispet naprijed, nepravda, jer kad vidim tu nepravdu, ko sve ispliva na površinu, ko ispliva u neki prvi plan, onda me to tjera naprijed, zapravo nepravda me tjera naprijed. Nepravda, poput one kad ostaneš dužan 1.700.000.000 kuna, nego gdje ti nama žele reci, kako ste ti Škoro sada? Ma vidite, ja kad sam spominjao Miroslava Škoru, nisam ga spominjao u nekom zločestom ili da sam ga kleveta. Ja sam spomenuo nešto u svim mojim izjavama i situacijama je bilo zapravo to satire dosta. Jer ja želim da narod, kad ja se izlazim u javnost, da se narod malo i zabavlja. Tako sve što sam ja rekao, ništa nije tu bilo zla. Znači, žele je kolega satiričar, a zato je tako smiješan i zabavan. Uvijek sam krivo mislio da je smiješan i zabavan jer je budaletina. I ako je smiješan i zabavan, nije svima onima kojima je ostao dužan 1.700.000.000 kuna. Ali kad smo kod smiješnih budaletina, evo jedne sa nesmiješnom idejom. U ovom trenutku nije moguće zabraniti pobačaj u Hrvatskoj. To je ono što vi želite napraviti. Što ćete napraviti ukoliko dođete na vlast? Hoćete li odgađati i vi donošenje tog zakona iz ovih razloga ili ćete ga donijeti, ali kako stvari stoje pobačaj ne možete zabraniti? Mislim, dajte mi konkretno jedan odgovor. Pa vi navodite Ustavni sud. Dakle, teoretski Ustavni sud je moguće ukinuti. Nije Ustavni sud iznad naroda. Ajatolah Raspudini je progovorio, ministar pravosuđa i bogoštovlja, zabrana pobačaja svima pa i silovanim ženama. A ako nam se suprotstavi Ustavni sud kao branitelj Ustava, ukinimo i Ustavni sud. A može onda i Ustav. Mislim, kome trebaju te tričare uz Ajatolaha Raspudinija? Dosta ove stvarnosti, idemo na stvarne vijesti. Lanac restorana brze i najbrže moguće prehrane, McDonald's, odlučio je u Zagrebu lokalizirati svoj vlastiti naziv i nazvati se McDonald's. Uprava franšize primijetila je da Zagrepčani često kažu da idu u Megić, a ne u Mekić. Pa da ne idu na živce svoje obitelji i prijateljima s tim neshvatljivim izgovorom, od sada će se u Zagrebu McDonald's zvati McDonald's. I možete dodati C na kraju. Pored mrtvih staraca po domovima za starije, jedna od najvećih žrtava koronavirusa svakako su narodni običaji. Jedan od njih je i ličko rukovanje. Otkako je Hrvatski zavod za javno zdravstvo propisao obavezni razmak i suzdržavanje od fizičkog kontakta, ovako dobri stari lički običaj pomalo izumire. Iako ga je UNESCO zaštitio prije par godina kao nematerijalnu kulturnu baštinu, ako se uskoro ne počne prakticirati zbog trajanja pandemije, moglo bi se zauvijek izgubiti znanje i tehnika kako se izvodi. I tako bližimo se neumitnom kraju emisije i moram jednu anegdotu ispričati. Prije par tjedana igrao sam se s djecom po njihovoj želji vrtića. Mlađa kćer i ja smo bili djeca u vrtiću, a starija sedmogodišnja je bila odgajateljica. U jednom trenutku naša odgajateljica postane jako stroga, gruba i bezobrazna. Ja sam gospođa Šamar, kaže ona.
Rekao, gospođo Šamar, ako nastavite, zvaću vam inspekciju. A ona će, ja sam i ravnateljica i odgajateljica. I ovo je privatni vrtić i ne možeš mi ništa. Kažem ja njoj, i privatni vrtići i ravnateljice privatnih vrtića moraju se držati zakona. Našto će ona meni, ja sam dobra s gradonačelnikom. Kad sam došao sebi, uspio sam kroz neki neuvjerljivi smijeh upitat da šta je on to rekla, a na što se ona nasmijala. Onda sam počeo razmišljati o tome što je rekla, kako je došla do te ideje. Možda previše pričam o korumpiranom gradonačelniku doma i da jednostavno previše donosim svoj posao kući. Tako da od sutra, 15.6. idem 2 mjeseca na očinski dopust, jer čemu sve ovo moraliziranje u korupciji kad mi doma klijaju takve ideje? Bez brige, Borna, radit ću i dalje prime time, samo u nekom drugačijem poluvolonterskom obliku. Pa kad mi hoćete zameriti da sam nešto propustio ili nisam dovoljno popratio, sjetite se, doma imam Michelle Corleone koju moram izvesti na pravi put. I krajnje mi je vrijeme jer najesen ide u školu. Ja sam ju neki dan upisao i pritom sam morao jedan odsudan izbor učiniti, a glasovi naših biskupa odzvanjali su mi u glavi. O školi i nastavi izjasnila se i Hrvatska biskupska konferencija, ali drugim povodom. Na svom 60. plenarnom zasjedanju Sabora pozvala je na poštivanje zakonodavnih akata kojima je određen status katoličkog vjeronauka kao predmeta. Biskupi su tako upozorili da se u povodu uvođenja informatike kao izbornog predmeta u razrednoj nastavi iznova u školama dijele upitnici kojima se sugerira ispis učenika iz katoličkog vjeronauka kao školskog predmeta, kaže se u priopćenju s konferencije. Istaknuli su važnost informatike, ali su apelirali na ravnatelje da roditeljima koji žele djecu upisivati na vjeronauk, da im to i omoguće pod istim uvjetima kao i za sve druge predmete. Da, isti uvjeti. Nisam sad siguran jesu bili isti uvjeti, jer informatika je bila na lijevom papiru, a vjeronauk je bio na desnom papiru. Ja sam zaokružio da kod informatike i 3 puta ne sam zaokružio, da podebljam za svaki slučaj, a i 3 puta jer sam govno jugočetničko. Da se razumijemo, to nije bila laka odluka. S jedne strane i sam sam išao 12 godina vjeronauk i mislim da barem dio mog moralnog kompasa i promišljanja o ljudima i društvu proizlazi iz nekih socijalističkih Isusovih ideja. A s druge strane, ne želim da mi dijete bude izolirano od drugih zato što ne ide na vjeronauk. No baš u te dvije iste stvari sam i pronašao odgovor zašto neću da ide na vjeronauk. Kakva sam bio osoba kad sam išao na vjeronauku? Grozna. Slušajući o tome kako smo mi katolici super, imamo monopol na spasenje duše, a svi drugi su sranje i goreće u paklu, u meni je uzgojen jedan nezdrav prijezir prema svima koji su drugih religija, a sasvim sigurno fanatična mržnja prema ateistima. O svetim Hrvatima i zlim Srbima da i ne govorim. Vjeronauk je u meni stvorio pobožnog vjernika, katolika, Hrvata i mrzitelja svih koji nisu takvi. A ja ne želim da mi dijete bude takva osoba. Ne želim da prema ičijoj vjeri ili nevjeri gaji išta jače od indiferentnosti. I ono drugo, može čak i još bitnije, hoće li moje dijete zato što ne ide na vjeronauk osjetiti izolaciju od strane svojih kolega iz razreda? Hoće li i tu djecu oblikovati vjeronauk baš poput mene nekad, tako da mrze one koji ne idu na vjeronauk? Nadam se da ne. Nadam se da sam samo to ja imao groznog vjeroučitelja. Ali ako dođe do toga da je izolirana i prezrena, pa bar ću znati da sam bio u pravu što ne želim da i ona bude dio takvog mrzilačkog mentalnog sklopa. A i njoj ću moći objasniti kako je dobro ne biti dio takvih kolektiva koji bi nekoga odbacili zbog onoga zbog čega su nju odbacili. A i dobro je za očušćivanje karaktera. Jer oj, budi svoj! Jednostavno, nemam povjerenja u vjeronauk da išta dobroga ostavlja u ljudima. Mislite da ove HDZ-ovke što su pale pretprošli tjedan, mislite da one nisu išle na vjeronauk? Jesu one slušale neku verziju gdje Isus rekao blago korumpiranima, oni će gledati Boga. Jer vidjeli su svog Boga sad u PNUSKOK-u, to je sigurno. Vjeronauk nam sigurno i nove Raspudiće daje sa svojim nakaznim stavovima o silovanim ženama i što bi to one trebale napraviti sa svojim nesretnim sudbinama. I u konačnici,
29 godina vjeronauka u Hrvatskoj ponosno je predstavilo i svoje najnovije postignuće, dečke s kustošije. HOS-ove zastave, svježe, neprekršajni, ali i dalje neustavni ZDS i vrhunac umobolije i maloumnosti, natpis napisan na plahti, ornamentiran ušatim u, ćemo srpske žene i djecu. Znam da ste nasilnici, ubojice i silovatelji, ali pedofilija mi je novo za navijačku skupinu. To ste u sakristiji pokupili. Kakav jeziv natpis. Nećemo jebat HDZ zbog korupcije ili Ninu Raspudića da vidi kako je to kad te jebu protiv tvoje volje i kako netko živi nakon takvog traumatičnog iskustva. Ne, nego baš srpske žene i djecu. To je sve od kuće, nije vjeronauk kriv, reći ćete vi. Pa možda je od kuće, ali samo donekle. Jer da je skroz tako, da se sve nosi od kuće, onda bih ja danas vodio Zovicu, a prime time bi bio skeč u Zovici. Ovako je obrnuto. Socijalizacija je kompleksna tema i nema jednostavnih odgovora kako se formira nečija ličnost. To je amalgam utjecaja obitelji, prijatelja, okoline, obrazovnih institucija. Ali poslije 29 godina vjeronauka, jer ja sam prva generacija koja ga je slušala, pa možda bi bio red da čujemo neko znanstveno istraživanje o tome koliko je vjeronauk doprinio našem društvu. Ipak ga plaćamo iz poreza, pa bi bio red da vidimo što smo dobili za uplaćeno. Sa strane ovako, kad nas gledamo ovako patološki korumpirane, ograzle u mržnji prema drugima, drugačijima, slabijima i onima koji su u manjini općenito, ne izgleda mi sve skupa kao najbolja reklama za vjeronauk. Ispada da kad 90% učenika ima 5 iz vjeronauka, da to ipak služi samo za podizanje prosjeka ocjena i podizanje desnice u zrak, naravno. Ove moralne rugobe retardiranih savjesti možda ne posjeduju visok stupanj logičke i emocionalne inteligencije, ali siguran sam da posjeduju sve sakramente. Kamo sreće da su išli na informatiku. Laku noć.